Dobrodošli u veliku Superjet nagradu! Koji vozač će odnijeti Superjet kup ove godine? Hoće li to biti Speedy Raylight, vozač s najviše svjetla u svim Kaboom krugovima? Ili nevjerojatni William, koji iza sebe ima puno utrka i veliko iskustvo u Superjet kupu? Ja mislim da Raylight ima najbolje šanse za pobjedu. Jesi li siguran? William je isto dobar. Ne volim ga, ali moraš priznati da je dobar. Također ove godine koriste nove automobile s mega propelerima. Nevjerojatni su. William će oboriti Raylighta s nogu. Hvali se koliko god hoćeš. Svejedno nećeš pobijediti ove godine. Zbilja to misliš? Imao si puno probušenih guma ove godine, zar ne? Jako smiješno. Bićeš iza mene i gušiti se u mojim ispušnim plinovima. O, tako si dosadan. Uvijek se vrtiš i vrtiš oko istih stvari. Ja ću ponovno pobijediti, William. Vidjet ćeš. Da, vidjet ćeš. Ovo će biti zanimljiva utrka. Ron, idemo vidjeti kako rade novi propeleri. Samo se nadam da imaju sve pod kontrolom. Ne želim nikakva iznenađenja. I neka najbolji vozač pobjedi. Vozači su već na stazi. Budi pažljiv, ne vjerujem nikome. Ne brini se, kapetane, poznajem ovu stazu jako dobro. 3, 2, 1, kreni! Ovaj auto uopće ne ubrzava, kapetane. Ne budi glup i koncentriraj se na stazu. Što se događa, kapetane? Raylight je dobro, gospodine. Teško ga je prestići na ovoj stazi. Koga briga za stazu? Ne smije pobijediti utrku. A, ne brini se, Ron. Ne govorim tebi, nego ovim beskorisnim stvarima. Zlikovci, aktivirajte sve zamke. Da, gospodine. Moraš priznati da William stvarno želi pobijediti. Skoro sam izgubio. Otkud sve ovo? Ali što radiš? Pomažem ti, a ti se pripremi na još. Čekaj minutu. Dolazi veliki zavoj. O ne! Što nije u redu, Lighty Lights? Bojiš se zavoja? Ćao! Nećeš pobjediti, iako varaš. K vragu, kunem se da nećeš pobjediti. William, moraš nastaviti. Što se dogodilo? Ništa za što se ne mogu pobrinuti, kapitane. Ali kako je to moguće? Kako tako brzo ubrzava? Ide toliko brzo da ne možemo vidjeti što se događa, ali... Nema vozača! Koristi svoju supermoć! Pobjedio sam! Konačno sam pobjedio! I pobjednik ove utrke, najbrži vozač u Superjet kupu je... Will Raylight! Ali ako sam... O, William, možda si najbrži kotač u gradu Kaboom, ali nisi najbrži vozač. Da pobjediš ovu utrku moraš biti vozač, a ne kotač. O, ne brini se, William, iduće godine ćeš sigurno pobjediti. K vragu, ne može dalje ovako. Ljudi vole superheroje. Max, donesi mi plan i reci mi jesu li svi testovi napravljeni s prototipovima. Da, gospodine, odmah. A, Ron, moramo ovo zaustaviti. Kaboom mora nestati kako bismo mogli ponovno vladati u novom svijetu. Ne možemo se više pretvarati, ali to znači da prvo moramo uništiti sve superheroje.